Što se tiče, tu je problem, dakle, u strukturi vlasništva se vidi da Rusi ne mogu sudjelovati na skupštini, što zapravo se dovodi da će vrlo vjerojatno osoba Pavao Vujnovac biti ta koja će biti odlučujuća u prodaji same kompanije. Ono što ste i dobro dijagnosticirali jest pitanje po kojoj će to cijeni biti, koja je to stvarno tržišna cijena koja će se odrediti i na kraju dana ko će to kupiti, samu tu kompaniju. Da li će to netko biti blizak samom gospodinu Vujnovcu ili će to ići nekome drugome. A to nam je itekako bitno zbog geostrateške pozicije same kompanije i s obzirom na veliku ulogu koju Fortenova ima u hrvatskom gospodarstvu. Iz Fortenove su učer to komunicirali kao plan da skinu uteg ruskog suvlasništva. Da, po tome što se vidi da komunicira se da problem sankcioniranja ostaje na razini Rusa, a poslovni dio, odnosno biznis dio, bi htjeli preuzeti ostali članovi u strukturi vlasništva, ali ono što je tu očito i vidljivo, da će se vrlo vjerojatno, a kada se makne vlasništvo u strukturi, dakle ruska prisutnost, da će se to sve svesti na gospodina Pavla Vujnovca, koji ima najveći udio u vlasništvu, što direktno preko osobno, što preko svojih firmi. Na tome on će biti krucijalna osoba za donošenje te odluke. Sad, koja je to stvarno tržišna cijena po kojoj će to biti kupljeno i koji će biti subjekt koji će preuzeti, dakle, sve te udjele, to je nešto što zanima cijelu javnost, jer to će odrediti sudbinu same kompanije i gospodarstva Hrvatske. Možemo još samo moramo sve znam za inflaciju i gospodarski rast, jer smo na vladi procjene rasta BDP 2,2%, inflacija je spuštena procjena 6,6%, međutim u kontekstu svega onoga što smo jučer čuli na raspravi o izvješćima HNB-a, kako je vaš stav? Ma prije svega treba procjene bilo kakve rasta gospodarstva stavljati u kontekst da se ipak vlada zadužila po stopi koja je puno veća od stope rasta BDP-a. Dakle, s jedne strane imamo projeciranu vrijednost od 2,2, a s druge strane zadnja stopa po kojoj se vlada zadužila je 3,5%. Drugo, ono što Plenković stalno koristi kao nekakav argument je da dolazi do smanjenja duga sa dakle, rastom BDP-a. Međutim, tu što treba zapravo vidjeti je da rast BDP-a je isključivo odraz rasta cijena. Što znači da to nije nekakva operativna uspješnost, da nisu to nove industrije koje su otvorene, novi segmenti našeg gospodarstva u kojem turizam ima najveću vrijednost, nego isključivo iznadprosječna inflacija unutar Europske unije. To se najbolje vidi recimo sa zemljama Baltika koji imaju najveću razinu inflacije u cijeloj Europi, međutim sa razinom duga participiraju najmanje u Europskoj uniji. Na tome ti pokazatelji su vrlo diskutabilni, a najviše prije svega inflacija, zato što kada se i maknu egzogene varijable kao što su energetski šokovi, vi opet dolazite do temelja inflacije koja je isključivo produkt ponude i potražnje, koja i u najrazini Europske unije, ali i u Hrvatskoj raste. I po nekakvim analitičarima glavni razlog tome su porasti plaće. Onda imate neusklađenost monetarne politike, jer određeni viceguverneri su govorili, čak su se petljali i govorili da bi poduzetnici trebali dakle, umjerenije podizati cijene plaće, jer smatraju da bi to moglo dovesti do porasta inflacije na dugom roku. Prema tome vidite neusklađenost monetarne politike sa vladom i najveći problem da porezna uprava, odnosno javne financije Republike Hrvatske, su glavni u suzbijanju inflacije u Hrvatskoj, što nije slučaj, jer bi upravo Hrvatska narodna banka trebala biti ta koja se bavi sa razinama cijena. Hvala.